Evo, može sekunda sam da dođe da dozeće. Za vas nije nikakav problem. Stavno. Sad su kolege. Uve, Šimiće uvijesni. Šimiće ste. Nismo se reklami. Kako nema plaća reklami? Hvala lijepa, dobro večer. Evo još jedna sjednica šireg predsjedništva HDZ-a. Raspravili smo sve događaje relevantne za aktivnost stranke. Prošloga tjedna najavili ovaj tjedan. Ja ću samo telegrafski navesti ono što je najbitnije. Prvo, sutra u 12 sati imam godišnje izvješće o radu vlade. Ono koincidira sa 6. obljetnicom početka našeg prvog mandata, tako da će to biti prigoda da rezimiramo strateška postignuća koja su iza nas, konkretne brojne aktivnosti obilježene snažnim vladinim intervencionizmom u interesu zaštite ekonomskog i socijalnog statusa naših građana i boljitka naših gospodarstvenika u ovoj godini, kao i glavne poruke za aktivnosti u sljedeće dvije godine. Također ovoga tjedna održava se i Europsko vijeće, četvrtak i petak, ključna tema energetika, očekujemo sutra prijedlog Europske komisije sa kojim elementima ići naprijed prema državama članicama u pogledu nalaženja rješenja za ograničenje cijena plina, koje predstavlja ključno strateško pitanje i energetsko i ekonomsko, su jedno sa drugim povezani. Vlada će ovaj tjedan predložiti rebalans Hrvatskom saboru, također i to je važna tema. Ministar zdravstva je predstavio u jednoj prezentaciji koncept reforme zdravstva koji će do kraja tjedna krenuti u javno savjetovanje. Ministar Filipović je predstavio koncept zakona o trgovini koji će također ovoga tjedna ići u javno savjetovanje. Sve su to u vladinom programu zacrtani prioriteti koje ćemo raspraviti i nakon toga sa vlade uputiti Hrvatskom saboru. Danas smo imali sjednicu vlade na kojoj smo produžili postojeće cijene naftnih derivata, s obzirom da su cijene naftnih derivata poskupljale, dakle da nije bilo ove intervencije vlade, poskupili bi i dizel i benzin, to znatno, i zato smo poduzeli ovu mjeru, a ministar Filipović će razgovarati sa predstavnicima sektora u sljedećim danima. Sve ovo radimo kako bismo omogućili bolju situaciju za građane i za gospodarstvenike. To je ono što je najbitnije. Apelacije sindikata i glavnih središnjica, isto tako i sindikata javnih i državnih službi, itekako znaju. Nastavit će se razgovori sutra popodne. Ja vjerujem da ćemo iznaći rješenje koje će biti prihvatljivo i proračunski održivo. Smatram da su ponude koje su bile na stolu dobre. Ako ih treba dodatno poboljšati, modificirati, ja vjerujem da ćemo to učiniti, a ministri sutra imaju zadaću da nastave ove razgovore. Hoćete li se vi uključiti, te razgovore sindikata vas zazivaju? Hoću, ali ne sutra. U budućnosti znači vašu ti se... Uvijek se uključuju, uvijek se. Pa mislim, oni su dio moje vlade, a mi djelujemo ne, kao tim. Prošli put 2019. ste se uključili tek kad je došlo do štrajka i do prosvjeda, pa me zanima hoćete li u ovom slučaju, kad budući da sindikati najavljuju iste akcije, mislim da nismo sada niti približno u takvoj situaciji, ni tada po meni sve to skupo se nije trebalo dogoditi, ali to nije važno, to je sada iza nas. Ono što je bitno, smo imali sjajan aranžman kojeg smo okončali koncem travnja, da smo dogodili nastavak dijaloga u trećem tjednu od rujna, što se i dogodilo. Mi sada smo praktički tek u trećem tjednu listopada i normalno da se ti razgovori vode i mislim da će se ovaj koncept na obostranu zadovoljstvo. Sutra se održava sjednica antikorupcijskog vijeća. Znamo da ste već najavili u podne da ćete biti u Saboru kada ćete predstaviti godišnje izvješće o radu vlade. Kaže predsjednik antikorupcijskog vijeća Nikola Grmoja da ste namjerno napravili takav tajming da skrenete pozornost sa antikorupcijskog vijeća. Je li to stvarno tako? Dakle, ne znam što je rekao, niti je to posebno bitno za aktivnosti vlade. Ono što je važno je dakle, da sutra imamo redoviti dogovoreni termin koji smo suglasili s predsjednikom Hrvatskog sabora, raspravu koja će trajati nekoliko sati o bitnom izvješću svih aktivnosti vlade, važno za hrvatsku javnost, za hrvatske građane, za gospodarstvo.
da ću ja prije toga u 11 sati imati video obraćanje Vrhovnoj radi, to je ukrajinski parlament, također aktivnost koja je dogovorena mjesecima prije, prema tome mi imamo svoju agendu, ako neko drugi ima svoju agendu, široku put, nek se bavi sobom.